Pred nama je prva bodyweight runda. Idemo na tri odlične vježbice za naše cijelo tijelo. Prva je takozvani Hindu čuče. Ruke su napred, prvo ću demonstrirati sve tri vježbe, onda ćemo svi zajedno krenuti. Udah na nos, hop i lijepo dole. Još jednom, udah, polako, spustimo se dole. Ovdje je naglasak da smo na prstima, znači namjerno simuliramo položaj koljena preko naših prsti. Druga vježba, takozvani Hindu sklek. Puni profil ove vježbe, kukovi su gore, idemo skroz dole, dole, nisko. Kad dođemo dole, dignemo kukove gore. Za početnike postoji varijanta sa koljena. Krenemo dole, skroz nisko. Pustimo prste dole, dignemo kukove. Treća vježba, takozvani bicikl, trbušnjak. Probat ćemo noge držati po 45 stupnjeva, lijepo kontrolirano, polako, suprotno koljeno, suprotni lakat. Ekipa, krećemo, idemo sa čučnjem. 3, 2, 1, go! Krenemo se. Idemo odmah provjeriti našu ekipu kako radi. Znači, ovaj čučan je vrlo zahtjevan, ali ima svoje benefite. Zašto ga radimo na prstima? Lijepi udah, koljena prilaze prste. Zato da bi ojačali donji dio kvadricepsa, da bi ojačali skočni slob. Vrlo, vrlo vježba koja ima puno benefita. Lijepo dišemo, još malo. Pa ćemo krenuti na drugi interval. Tako je, zadnji 10 sekundi. Lijepo radimo svi. Znači, udah na nos. Izdah. Imamo još vremena za 1 do 2 čuče. Cap. I cap. Polako prelazimo na sklep. Idemo. Visoko kukove. Zaronimo dole. Nisko, nisko, nisko. Hop. I dignemo kukove gore. Idemo sve lijepo ponoviti. Svako radimo na svom nivou. Ako vam je teško, u punom profilu, radite sa koljena. Nemojte žuriti, vrlo bitna je pravilna tehnika kod ove vježbe, ali kod svake. Cap, zadnjih 10 sekundi. Hop, hop. Lijepo, obraj do kraja. Ovo je vježba fenomenalna, aktivira sve zglobove, od skočnog zgloba, preko kukova, do našeg vrata i idemo na trbušnjak. Idemo lijepo. Hop. Ovu vježbu isto treba lijepo polako raditi, kontrolirano, nema žurbe. Hop, hop. Naravno u svakom trenutku možete zastaviti na sekundu dvije. Popiti gutle vode ako je teško. I lijepo pratite naš ritam ili radite u svom ritmu. Cap, cap, cap. Još 10 sekundi do polovice runde. Hop, hop, idemo opet na Hindu čuče. Lijepo se vidimo gore. Ajmo, da vas vidimo.